Dobar vam dan, dragi slušatelji i gledatelji Podravskog radija. Danas govorimo o požarima. Ljeto je, sezona je požara i shodno tome pozvali smo u goste gospodina Alena Škudara, zamjenika zapovjednika javne vatrogasne postrojbe Đurđevac. Dobar dan, Alene. Dobar dan. Alene, ljeto je i lijepo je vrijeme i shodno tome dolazi i do puno požara. Pozvali smo vas da nam objasnite kako se ponašati u slučaju požara i da li uopće paliti vatru u ovo vrijeme. Tako da, znači dolaskom lijepog vremena, normalno ljudi rade poljoprivredne poslove, te samim time požari mogu nastati uzrokovani strojevima radnim, ali najčešće požari nastaju ljudskom djelatnošću, znači kod spaljivanja biljnog otpada, kod čišćenja poljoprivrednih površina i slično. Dolaskom te požarne sezone i većim brojem požara, vatrogascima se povećava obujam posla, te samim time imamo povećan broj intervencija i javljaju se veće opasnosti za vatrogasce. Je li već bilo požara ovoga ljeta na području grada Đurđevca i odnosno naše županije, odnosno gdje vi djelujete? U dosadašnjem dijelu godine imali smo malo manje požarotvornog prostora, što nam govori da ljudi obraćaju više pažnje prilikom spaljivanja te se pridržavaju preventivnih mjera. Do sad smo imali ukupno 17 požarotvorenog prostora, te su svi požari bili uzrokovani ljudskom nepažnjom. Znači, prilikom paljenja ljudima vatra pobjegne i nastaje požar gdje dolazi do zapaljenja, bilo to visoke trave, bilo to šume ili bilo to okolnih objekata koji se nalaze u blizini. Ovi toplinski valovi nam daju za pravo da vas pitamo da li se smije paliti vatra i ako se već pali, kako? Bitno je napomenuti da od 1. svibnja do 31. listopada zakonski je zabranjeno paljenje vatre na otvorenom prostoru, korištenje pirotehničkih sredstava te drugih sredstava koje bi mogle uzrokovati požar. A zakonski su propisane i kazne ukoliko čovjek namjerno uzrokuje požar, odnosno svojom nepažnjom uzrokuje požar. Naravno, kazne su veće ukoliko se namjerno izazove požar, odnosno na ove druge. S vaše strane gledano, ako se u ovo vrijeme kada je trava suha i sve je suho, ako dođe do požara, mogu nastati stvarno goleme štete? Tako je. Štete mogu biti goleme, ali najveća šteta, odnosno gubitak, je gubitak ljudskih života, jer stvarno malom nepažnjom čovjek može izgubiti, nažalost, vlastiti život, a statistički pokazano je da 3 od 4 smrti prilikom požara nastaju udisanjem štetnih dimova. Te ovom prilikom ja apeliram na starije osobe i osobe koje su se teže kreću da se ne upuštaju u ispaljivanje korova i slične radnje, jer postoji povećana opasnost od takvih ishoda. Što učiniti ako se neko zatekne blizu požara ili slučajno sudjeluje u nastanku požara? Znači, u slučaju nastanka požara, znači prilikom paljenja ili svega, bitno je poštivati neke mjere da do samog požara ni ne dođe. Te neke od najvažnijih mjera da se očisti prostor oko toga mjesta gdje se treba spaljivati. Znači, neki minimum je 5 metara krug da se napravi, da u slučaju vjetra iznenadnog ne dolazi do širenja požara. Druga bitna stavka je da ukoliko ima veće količine biljnog otpada i slično, da se ne spaljuju, da se to raspodijeli, znači, na manje količine, jer samim time je logično i manje je vatra. Zatim je bitno da se ne spaljuje u blizini bilo kakvih objekata, jer svaki objekat je moguće da nastane požar, bilo to neko kraće vrijeme ili duže vrijeme. Još bi bilo preporučivo da se ne spaljuje za vrijeme kad puše vjetar, a prilikom samog spaljivanja bitno je imati kod sebe neko priručno sredstvo kojim bi se vatra, ne daj Bože, ukoliko se treba ugasiti, bilo to aparat za početno gašenje požara, bilo to kanta zemlje ili u krajnjem slučaju i sama kanta vode, nekad može ugasiti vatru. Ali ne, ukoliko je nekome neophodno da zapali vatru na otvorenome, što treba učiniti?
Ukoliko je, u početku bih napomenuo da u svakom slučaju, ukoliko ne morate, nemojte paliti. Ali ukoliko smatrate da je to neophodno, bitno je nazvati nadležnu vatrogasnu postrojbu, odnosno zatražiti odobrenje nadležne vatrogasne postrojbe za paljenje vatre. U našem slučaju to je javna vatrogasna postrojba Đurđevac, koju možete dobiti na broj 048-812-214, te će vam se u tom slučaju javiti dežurni vatrogasac koji će vas detaljno uputiti kako da izvršite paljenje vatre, te vas ispitati da li ste vi uopće u mogućnosti da li možete dobiti dozvolu za paljenje vatre. Jer ukoliko ne zadovoljavate uvjete, ukoliko je vremenski uvjeti takvi da ne smijete paliti, ukoliko imate namjeru paliti blizu objekata, nažalost nećemo vam dopustiti da to napravite. Alene, javna vatrogasna postrojba Đurđevac svake godine, pa vjerujem tako i ove, ide na more, odnosno pomaže svojim kolegama jer tamo su požari puno učestali nego kod nas na kontinentu. Tako je, u ljetnoj sezoni, sredinom mjeseca lipnja do sredine mjeseca rujna, odnosno kad je povećana opasnost od nastanka požara, naši djelatnici idu u pripomoć, znači obalnim vatrogascima prilikom dežurstva i gašenja požara na Jadranu. Do sad smo u prošle tri godine bili na otoku Lastovu, dok smo ove godine u bazi Divulje, znači to je u bazi Divulje, gdje imamo jednog iz naše županije dva vatrogasca, znači jedan djelatnik je iz javne vatrogasne postrojbe Križevci, jedan djelatnik je iz javne vatrogasne postrojbe Đurđevac. Oni odrađuju smjene od 15 dana, opremljeni su svom opremom, te u slučaju većeg požara u krugu Splita, Divulja izlaze na intervenciju. Kako to izgleda dok je požar, dok je vatrogasac u požaru? Kad je vatrogasac u požaru, to nije lijepa scena i teško je to opisati onome ko to nije doživio. Znači, nijedan požar nije isti. Svaki požar se razlikuje i drugačije, te se na svaki požar drugačijom taktikom djeluje na gašenje. U priobalnim područjima, kad nastane požar, pripomažu nam kanaderi, te mi dodatno dogašujemo rubne dijelove požara i, kako bi se reklo, gazimo čizmom. Nijedan požar nije ugašen dok ga vatrogasna čizma nije pregazila, kako se veli. Alene, puno smo rekli o požarima i o zaštiti i evo za kraj možda imate još neke smjernice za sve naše slušatelje. Evo, čuli smo znači neke mjere koje bi se trebali pridržavati, odnosno koje brojeve telefona biste trebali nazvati u slučaju da mislite paliti vatru. Ali na kraju bih s obzirom na sve navedeno zamolio poljoprivrednike, vikendaše, ali i ostale građanstvo da o svemu navedenome koje što smo čuli vode računa, kako ne bi ugrožavali vlastitu imovinu i imovinu svojih susjeda, te ukoliko zatrebate dodatne informacije o mjerama i bilo što drugo, možete ih potražiti na stranicama javne vatrogasne postrojbe Đurđevac, gdje redovno ažuriramo podatke i vijesti i obavijesti. Te bih još na kraju napomenuo da u slučaju ako ipak dođe do požara, potrebno nazvati hitan broj 112, odnosno 193 za hitne slučajeve. Puno hvala. Gost u programu Podravskog radija je bio gospodin Alen Škudar, zamjenik zapovjednika javne vatrogasne postrojbe Đurđevac. Puno hvala još jednom i što manje posla. Hvala vama.